Okay, dobro čuje se. Dakle, buks, ja ne znam, znaš li uopće ti da je novi zakon o kazalištu već u drugom čitanju, da je 13.1. postavljen na stranicama Sabora i da je u saborskoj raspravi predviđen za ovu sjednicu. Budući da nisam primijetila da se Da je dogodila, itko da je neko komentirao. komentirao, da je neko izrazio neku bojazan od toga da se pojavljuje u drugom čitanju, dakle u zadnjem čitanju, novi zakon o kazalištu koji bi trebao regulirati naše živote, svih nas koji se bavimo kazalištem. A budući da se bavim kazališnim zakonima već dugi niz godina, imam potrebu reći nekoliko riječi, a ti koja si se počela baviti, ti imaš potrebu reći nekoliko riječi, da ne bi bilo nismo znali i da ne bi bilo nismo rekli što mislimo. Eto. Pa sada, evo, govorimo što Mislim. mislimo. Da, mislim da je samo na početku važno napomenuti, mislim da se puno se govorilo kad je došao prvi prijedlog Da. o ansamblima. Da. Malo se među našim samostalnim umjetnicima govorilo o samostalnima, ali mislim da se nije stekla svijest da se tiče svih i zaposlenih i samostalnih, da utječe na cijeli sektor. Nisu samo neki pojedini članci promijenjeni, nego je promijenjeno puno toga što će utjecati na svakog tko je u sektoru. Da, ali ja bih baš htjela krenuti od toga. Ajde. Zakon se zove Konačni prijedlog zakona o kazalištima. Dakle, to znači da bi taj zakon trebao regulirati cjelokupnu djelatnost u koju spadaju svi koji se bave kazališnom djelatnošću u Republici Hrvatskoj. Međutim, ovaj zakon bi trebao imati samo jedno ime, a to je Zakon o javnim kazalištima, jer on u cijelom svom korpusu, osim nekoliko članaka u kojima je zapravo bacio bombu na neovisni sektor, i to onu atomsku bombu, razorio neovisni sektor, u cijelom svom dijelu on se bavi isključivo javnim kazalištima i isključivo zaposlenim umjetnicima. I u tome poanta. Ono što je bitno za reći, ako možda ljudi ne znaju, da je više ljudi koji obavljaju kazališnu Samostalno. djelatnost samostalnih, kojima država plaća doprinos, koji sami plaćaju doprinos ili koji uopće nemaju doprinose, dakle koji su samostalni freelanceri u onom U u punom punoj, smislu te da. riječi, Ja provjeravam nemaju komentare. u punom smislu te riječi nemaju baš nikakav službeni status, ali obavljaju kazališnu djelatnost. Dakle, puno je veći taj broj ljudi nego ljudi koji rade u javnom sektoru. A da ne govorim da je broj organizacija u privatnom i u trećem sektoru dakako veći od javnog sektora, ali kao što smo mi kulturna politika koja je okrenuta institucijama, dakle to je odlika tradicionalnih kulturnih politika, tako i ovaj zakon potpuno okrenut prema javnom sektoru, prema zaposlenim umjetnicima, a ovi, mi svi skupa, takozvano što je Jupa zvao sitna boranija, ovo malo što je još bilo, to će se sad satrat sa novim odredbama i uopće ih se ne tičemo. Mi smo za njih, ali potpuno Ali nebitni. zapravo je to začarani krug, jer kao, to je bila i cijela argumentacija za vrijeme COVID-a, da nema popisa, da nema službenog znanja koliko nas ima, Kako nema? a opet zakon ne formulira način da se to regulira. Ma ne, ma, zakonu smo mi nebitni. Mi smo potpuno zakonu nebitni. Ajde, Ali krenimo od najbolje, početka. najbolje u članku 1 kaže da će ovaj zakon uređuje obavljanje kazališne djelatnosti. Kad kažeš djelatnost, to se onda uzima globalna djelatnost, a osobito osnivanje kazališta, kazališnih družina i kuća, ustrojstvo i upravljanje kazališnim i družinom, položaj kazališnih umjetnika i radnika, te pitanja od značenja za kazališnu djelatnost. Ovo, položaj kazališnih umjetnika i radnika, položaj zaposlenih kazališnih umjetnika i zaposlenih radnika, ponavljam, tih je manje od ovih drugih. Ukratko, već u samom startu ovaj zakon ima jedan takav feler koji zapravo on ne uređuje kazališnu djelatnost, nego je on zakon o javnim kazalištima. Da su oni njega tako prezentirali, zakon o javnim kazalištima, ok, uz male preinaku mogao bi stajati, ako si oni tako žele urediti zakon o javnim kazalištima, nekim budem. Ali ne može se to zvati zakon o kazalištima, jednostavno ne može, jer to ne drži vodu ni u kom pogledu. Ko je ovo tu radio, nigdje ne piše, nepoznato je, ali to je radio netko ko nema pojma o zakonima o kazalištima, ko nema pojma o tome kako zapravo u stvarnosti kazališni sustav funkcionira, to su radili diletanti.
Eto, nažalost, tome je tako. E sad, ono što je bitno, to je u drugom glavi, članak 3, stavak 1, veli da se kazališna djelatnost od interesa za Republiku Hrvatsku obavlja se kao javna djelatnost. Molim te to zapamti. Kao javna djelatnost. Što znači javna služba? Javna služba, to znači jedan, dakle, nije to privatna, to je moje, malo tvoje, nego to je javna služba. I sada, sad ne bi sad uopće ulazila u tom, u to kako oni ne razumiju što to znači javna služba, međutim vrlo brzo mi dolazimo do velikog problema što se tiče javne službe, jer naime oni spuštaju tu javnu službu, daju ovlasti organizacijama koje nikako ne mogu obavljati javnu službu same po sebi. E sad imamo u članku 5 stavak 2 koji kaže da su kazališne družine pravne osobe koje se osnivaju radi pripremo izveđenja scenskih glazbenih, glazbeno-scenskih dijela u kojima djeluje potrebno profesionalno umjetničko osoblje koje ima potvrdu odgovarajuće strukovne udruge da obavlja kazališnu djelatnost sukladno posebnim propisima. Strukovne umjetničke udruge daju potvrdu da si umjetnik, ne daju nikakvu potvrdu o obavljanju djelatnosti. Obavljanje djelatnosti je jedno, a biti umjetnik je drugo. Niti jedna strukovna umjetnička udruga ne može davati nikakvu potvrdu o obavljanju djelatnosti. Dakle, to je suludo. Kao što sam rekla, cijeli zakon je okrenut javnom sektoru, ali sad ću krenuti u neke detalje koje nas se baš onako javno, jako tiču i koje pokazuje svu nekompetenciju ekipe koja je radila taj zakon. Dakle, u članku 6 kaže da se kazalište i kazalište družine mogu osnovati kao ustanova, trgovačko društvo, umjetnička organizacija ili kao druga pravna osoba uz uvjet da osiguraju rad profesionalnih umjetnika, osim ako ovim zakonom nije drugačije određeno. Sad imamo prvo ustanovu koja može biti javna i privatna, ovdje se privatna ne spominje, može biti, imali smo samo jedno kazalište koje je bilo osnovano kao privatna ustanova, od toga je odustao. Zašto? Zato što je umjetnička organizacija bila nekako najprirodnija. I taj zakon iz 96. kojeg je donio Biškupić, naš jedini Malro, možemo reći, je zaista bio najbolji naš zakon što se tiče kulture. E sada, ono što naši ti zakonodavac, neću sad reći ko, zakonodavac, zaboravio da je u međuvremenu promijenjen zakon o trgovačkim društvima. Kad je pisan prošli zakon, trgovačka društva su bili DOO i DD. Da bi ti osnovao DOO, baš si me danas neš pitala oko toga, morao si imati 20.000 kuna, dakle, početnog kapitala i dakle, ulazio si u PDV i tako dalje. Bio si normalno trgovačko društvo. Takvih se bilo nekoliko registrirano. DD moraš imati početni kapital 200.000 kuna. E sad, ne znam, to u eurima nisam preračunala. Međutim, novi zakon o trgovačkim društvima je predvidio da se trgovačko društvo može osnovati kao jednostav JDOO sa početnim kapitalom 10 kuna, 1 euro i pol. Dakle, jedan čovjek koji može biti bravar, vodoinstalater, čistačica, po zanimanju može biti zidar, ekonomist. Može biti ekonomist, može biti šuster, može biti bilo što, uloži 10 kuna, osnuje JDOO i on se bavi kazališnom djelatnošću. E sada, dakle, za razliku od umjetničke organizacije ti moraš imati dva umjetnika, pisati statute, koje onda slično. Oni moraju odobriti, moraju biti dva umjetnika koji imaju potvrdu strukovne umjetničke udruge. Zbog čega? Doći ćemo i do toga. Ali kaže i druga pravna i fizička osoba. Što je to? To je udruga i to je zadruga. Druga pravna i fizička osoba. E sada, on u prvom dijelu kaže da mora biti pravna osoba, ali privatno kazalište može osnovati druga pravna i fizička osoba. Obrt nije pravna osoba, nego je fizička. Ali dakle, u ovome dijelu on kaže da može osnovati i fizička osoba, dakle može biti i obrt. Premda zakon o obrtu to ne pokazuje. Ne znam čemu onda služe akademije. E sad čekaj, to je drugo pitanje. Idemo sada dalje.
Postojanje osnivanje uvjeta za osnivanje kazališta. Dobro, čekaj, provjeravam da li radi. Radi, dobro, ajmo dalje. Dakle, postojanje uvjeta utvrđuje ministarstvo nadležno za kulturu, zahtjev osnivača. E sad, to znači, oni kažu da može bilo to, ali da mora osigurati rad profesionalnih umjetnika. Da. Dakle, kada se neka organizacija osnuje, dakle, tek smo se registrirali, nemaš ti još repertoar koji ćeš raditi. Osnovao si se JDO, kazalište, ja sam Šuster i hoću imat kazalište. I sad, kako ću ja uzeti da će ti profesionalno osoblje, da će sudjelovati, mislim, program moram imati konkretan naslov. Kad se osnivamo, nemamo konkretan naslov, niko nema, umjetnička organizacija kad se osniva, ti sad tamo s konkretnim naslovima. Ne ideš, svake godine radiš plan za naslov. Dakle, ti kad se osnivaš, ti možeš imati čak, ajde, jednu predstavu, pa onda zaposliš BMČ i VJL, jel tak? Pa mi donesemo tu potvrdu za jednu predstavu. Da li to išta govori o radu kazališta? To govori o jednoj predstavi. Ovo znači da bi Ministarstvo kulture i medija, odnosno Ministarstvo nadležno za poslove kulture, trebalo imati stalno neku kontrolu, službu. Službu koja će kontrolirati apsolutno svaku produkciju koja nastane, da li su zaista zaposleni, jer ti pri osnivanju ti ne možeš donijeti da ti zapošljavaš profesionalne umjetnike. Kako ćeš ti to dokazati? Kako se to dokazati? Ti ne možeš to jednostavno dokazati. Zbog toga što se pri registraciju ne prijavljuje projekt i program koji ti radiš, nego prijavljuješ tu organizaciju. I sad se ti može bilo ko to napraviti. Najbolje je to što oni kažu da je užasno bitno, da je užasno bitno da se to sve skupa radi zbog izvrsnosti. Da. Ovaj zakon se radi zbog izvrsnosti. Pa zbog izvrsnosti svako ko ima, ko želi ima 10 kuna, ima euro i pol. Svako ko ima euro i pol može se baviti kazalitom djelatnošću. To je dakle minimum, jel tako? E sada oni tu oni kažu u cijeloj toj priči da imaju svoja tijela propisanim zakonom. Koje tijelo ima JDOO ili koje tijela to imaju JDOO? Nema nikakvih tijela. To jednostavno ne postoji. Udruge, zadruge. Ukratko, Ministarstvo nadležno za kulturu ovim prijedlogom zakonom o kazalištima želi jednostavno uništiti ono malo izvrsnosti koliko ima, daje mogućnost da se registrira u toj djelatnosti apsolutno bilo ko, to recimo JDOO da može otvoriti za operaciju srca, kardiologiju. Evo, možete to zamisliti. U trenutku kada mi imamo 5 akademija u Republici Hrvatskoj koje godišnje izbacuju 60 novih umjetnika, samo glumcima pričamo, koji mogu u svakom trenutku, onog časa kad stekne BA, dakle kada je završio preddiplomski studij, 3 godine on može dobiti potvrdu strukovne umjetničke udruge koje može osnovati umjetničku organizaciju. Ništa ga ne priječi, ali uvođenje ovih svih ostalih, uključujući JDOO, pa možda čak i obrt, ne mogu vjerovati, zadrugu, udrugu, da obavljaju profesionalnu kazališnu djelatnost, to je uništavanje kazališne djelatnosti, to je srozavanje kvalitete, ne prema izvrsnosti. Ja mislim da bi se mi svi mogli dogovoriti. To je ukidanje profesionalizma. Apsolutno. To je ukidanje svakog profesionalizma. Ukidanje struke kao takve. Ukidanje. Znači ne postoji struka, tako ne postoji struka, jer to svi mogu. Može osnovati kazalište. Ja volim kazalište, osnoviš si kazalište. Da, možda čak i ne volim kazalište. To. Ja ne volim kazalište, pa ću ga baš zato osnovati da im pokažem da to može da svatko to može. Mislim, to je nešto. Ej ljudi, svi vi koji ste umjetnici, a ima umjetnika više od 15-16 tisuća u Republici Hrvatskoj kazališnom djelatnošću, to je nekoliko tisuća ljudi. Dobro, mislim, zaista, imate li nešto za reći? Mislim, nađite svog zastupnika, svog prvog zastupnika kojeg poznajete, dajte mu, napišite i reci ne dozvolite da se uništava na ovakav način kazališna djelatnost, da stvarno svako ko ima JDOO, bilo ko zapravo, može osnovati kazalište. Halo ljudi,
Ti ljudi će ući na to malo tržište, na taj mali plitki bazen koji imamo i ovo malo što smo reda uspjeli uvesti sa tim očevidnikom kazališta, to i koji i onako Ne niko služi ne ništa. kontroliraju oni koji bi ga trebali kontrolirati, to je potpuno jedna druga tema, ali to je jedna sramota. To je jedna sramota da se ministarstvo zaduženo za poslove kulture oglušilo na apsolutno sve komentare, a tih komentara u ovom smislu bilo je sa različitih strana. Međutim, oni su potpuno Treba, se oglušili. i napome, u ovom zakonu, je li uopće propisano tijelo koje će provjeravati da te druge fizičke osobe i Svi. pravne Ne, samo zapošljavaju? piše na Znači, kraju. ministarstvo. Samo piše na kraju da je za sve. Za sve kontrole zaduženo A šta ako ministarstvo, se ne što je i kontrolira? protuzakoniko što se tiče o javnim kazalištima A gradski, ima to je li protuzakonito. sankcije ukoliko se Pa nema ustanovi? sankcije, Nema sankcije ne sankcije. postoje ni u jednom zakonu o kazalištu. To je sve zapravo neka Pa sve lista ovo želja. preporuka. Sve skupa je, ne, oni te mogu, kažu da te oni ako ne ispraviš ono što ti oni kažu, mogu te izbrisati. Takvu praksu ne poznam, a možda će početi brisati. Hajde da vidimo, možda će početi brisati. Ha, što misliš? Ja ne vjerujem zbog toga što oni ne stignu ažurirati ni Ni ovaj očevidnik očevidnik sada. kazališta. A kamoli da bi oni išli kontrolu, da bi išli brisati. Ja se sjećam, različite smo akcije imali, nismo ništa po tom pitanju uspjeli. Sad idemo dalje na javna kazališta, a to je da je ovlast da za izbor intendanta i za izbor članova kazališnog vijeća, to je do sada bilo predstavničko tijelo gradova, dakle to su bile skupštine grada, gradsko vijeće i tako dalje. Sada je sve to stavljeno u ruke jednog čovjeka, gradonačelnika. Sa sreće da nam Mikija više nema. Juj, Inače bi mama. Miki imao još više, a šta Kralj. mama? Dakle, u ruke jednog čovjeka. U većini slučajeva, pogledajte malu krvnu sliku gradonačelnika u Republici Hrvatskoj, kompetencija o kulturi, o kazalištu su jednostavno niske. Ljudi ih ne izabiru zato da budu kompetentni za Za kazalište, nego da kazalište. znaju voditi kako će vodovod, struja i tako, kako će ekonomija funkcionirati. Baš malo ljudi ih uzima da bi bili kompetentni za kazalište. Sada staviti sve to u ruke jednog čovjeka, gradonačelnika, to je jednostavno, je li to demokracija stvarno? Ja mislim da to ide prema ukidanju demokracije. A to da jedan čovjek bira članove kazališnog vijeća, dakle kadija me tuži, kadija me sudi, sve ide u ruke jednog čovjeka, a sve to kontrolira tko? Samo Ministarstvo kulture. Dakle, čak i javna kazališta koji su vlasnici gradovi, lokalna uprava i samouprava, dakle oni su vlasnici i osnivači. Nemaju oni pravo kontrole, nego opet imaju višu razinu mama, tata koji će ti pokazati acu, ne smiješ to tako raditi. To je čak, ja mislim, i protuustavno. Čak mislim da je to protuustavno. Međutim, ovo da je izvršno tijelo osnivača, odnosno gradonačelnici imaju takve faraonske ovlasti, to je van pameti. To isto tako da se gradovi nisu, da gradovi nisu digli Reagirali. nekakav, reagirali ili, ma nisu uopće primijetili. Njih uopće to ne zanima. E sad imamo sljedeću nevjerojatnu stvar. Ako gradsko kazalište, recimo, istekne mandat ravnatelju, recimo gradskom kazalištu Lutaka Split, istekne mandat i ne razriješi grad na vrijeme tog ravnatelja, niti ne raspiše natječaj za novog, znaš šta se događa? Ministarstvo kulture će ga razriješiti. Dakle, Ministarstvo kulture ima rokovnik u kojem su svi natječaji, svi rokovi, i ako slučajno se ne razriješi, onda će Ministarstvo kulture razriješiti tog ravnatelja i nećete vjerovati. Ako se ne raspiše novi natječaj, znate ko će ga raspisati? Ministarstvo Ministarstvo kulture. Ali sad ide sljedeći članak u kojem kaže, znaš što kaže sljedeći članak? Da, pri svakom natječaju vlasnik mora ispisati programski i financijski okvir za natječaj. Dakle, svaki ko se prijavljuje na natječaj mora znati taj programski i financijski okvir. Ali ako ga grad ne raspiše, raspisat će ga Ministarstvo kulture, onda će i Ministarstvo kulture imati preko noći domaću zadaću ispisati programski i financijski okvir da ga može priložiti natječaju, jer je dio natječajne dokumentacije programski i financijski okvir. To će, dakle, dio, to mora napisati onda Ministarstvo kulture. Jel niste vi napravili, mi ćemo to umjesto vas.
hoće to napraviti? Pa možda planiraju ono tri nova sektora. Tri nova, da, koji će, mi ćemo samo pratiti što drugi rade, pa ćemo mi biti korektiv. Ljudi moji, šta je ovo? Ja stvarno evo, ne vjerujem. Evo, napisala je Snježana, jedva čekam. Kaj? Jedva čekam, komentirala je, sad ne znam što se to točno odnosilo. Dobro, ali... to je ovoga, dakle, raspiše li kazalište, kazališno vijeće javni natječaj, natječaj će raspisati Ministarstvo kulture i utvrditi osnovni programski financijski okvir za mandatno razdoblje. Mislim, to je onak potpuno van pamet. To ne možeš vjerovati ko je ovo pisao. Ko je ovo pisao da je mogao napisati takvu glupost? Da sve ovlasti sad ima i za javna, za sva kazališta ima ovlasti samo Ministarstvo kulture koje jedino vrši i kontrolu. Znači, delegaciju smo ukinuli. Ukinuli smo sve. Samo je ostala Runjaninova na čelu sa NOK. Dobro, sad imamo članak 22 koji je ostao nepromijenjen, premda se pokazalo da je to rak rana hrvatskog sustava, to je da intendanti smiju i ravnatelji smiju umjetničku djelovat bilo gdje, a kaže u obrazloženju da je to praksa u europskim državama. Ma daj mi jednu europsku državu u kojoj je to praksa, daj mi pokaži u Njemačkoj, daj mi pokaži u Engleskoj, daj mi pokaži u Francuskoj, gdje to intendanti špartaju po ostalom dijelu zemlje ili inozemstvo i rade predstave za vrijeme dok mu traje mandat, gdje mora biti, kad gazda nije za blagajnom, birtija propada, halo ljudi, to zna svaki birtaš, da ako hoćeš da ti firma radi, moraš biti na poslu, moraš biti na blagajni. Zašto te se izabralo? Zato da minglaš okolo po Europi i režiraš opere za neke druge ili predstave? Da hodaš naokolo i režiraš negdje drugdje. Pa kad je Trevor Nunn bio, bio u Nationalu, on je režirao, ali u Nationalu! I to jednu do dvije predstave godišnje, jer ne može čovjek voditi kazalište i baviti se isto vrijeme i sa režijom. Ako režira, radi u kući, da doprinese sa svojim kompetencijama, da da umjetnički pečat u kući, ali da radi vani i da ga nema opće u nešnu, ti to možeš zamisliti. Postoji pozicija, ali ne pozicija intendanta, pozicija umjetničkog ravnatelja, pa tako recimo u skali umjetnički direktor, koji je dirigent. I ali on dirigira mora dirigirati, ne znam, dvije opere godišnje. Da, ali... On nije tam na plaći. Ali nije, da. Nije ista situacija. Isto tako vrijedi i za zamjenike intendanta. Ne samo intendant, nego i zamjenici mogu vani raditi. Svi. Ma mogu i glumci, mogu i pjevači, svi mogu raditi vani, svi mogu, jer je to, kažu, praksa i u drugim europskim državama. Welcome to Europe, ali ne znam gdje je ta praksa. Dakle, sad imamo opet ovo, da, članove kazališnog vijeća, dakle, bira gradonačelnik, nema ono, da ćemo sad malo diskutirati, pa možda neko nešto u tom vijeću ili skupštini nešto zna o tome, nema veze, samo gradonačelnik bira, moj pajdo ide unutra, dakle, ja biram intendanta, biram članove vijeća koji moraju kontrolirati tog istog intendanta, a to je sve ekipa iz mog dvorišta. Dakle, to nije susjedno dvorište, sve je to moje dvorište. Dakle, kazalište postaje dio gradonačelnikovog i ministričinog dvorišća. Ko je u dvorišću, dobrodošao, ko nije iz dvorišće, nogo u guzicu, van. Nemaš više pristupa. E sada imamo tu za ono što su svi pisali, mnogi ljudi su se referirali, da članovi kazališnog vijeća ne može biti čak ni stručna osoba sa 10 godina da radi u struci i tako dalje. Ne može, recimo, u nacionalnoj kući piše da može biti jedan zaposlenik, radnik, dakle, koji nije umjetnik, dakle, recimo, neki šef tehnike koji nema fakultet, ne može biti član vijeća, sve moraju biti visoka stručna sprema. Dakle, mora biti najviše, kao to je jako bitno, da su akademski građani. Ako netko zna posao on the ground, to je... Ne, to nije not good enough. Prema tome ne može postati, kaj veliš? Idem samo ugasila svjetlo. Dakle, ne može, mora biti i dalje to ostalo, iako su se ljudi referirali na taj dio, iako su rekli da to nije dobro, ali to nije impresioniralo ekipu koja piše zakon. Ali zato u kazališnom vijeću mogu biti ekonomski
stručnjaci sa iskustvom u kulturi. Dakle, ne moraju više biti umjetnici koji znaju kako funkcionira, nego mogu biti ekonomski stručnjaci sa iskustvom u kulturi. E, to mi je sad jako zanimljivo. I pravni stručnjaci s iskustvom u kulturi. E, gdje su vam ti pravni stručnjaci za ovaj zakon da vam vele da je ovo kupus, kaša i to sve skupa i da nema veze s mozgom. Ne znam gdje su. E sada, odlična stvar, da pohvalim. Ajde, pohvalim. Da pohvalim članak 25. Pa si trebala početi sandvič. E da, sandvič feedback, da. Da su intendanti poslovni ravnatelji dužni kazališnom vijeću tromjesečno podnositi izvješće o ostvarenju programskog i financijskog poslovanja. To je super, jel da, to je odlično. E sad imamo mi dalje. Sad imamo cijeli set članaka koji se zovu zaštitit ćemo sjeverne medvjede kao vrstu ili zaštitit ćemo intendante kao vrstu koji ne mogu dobiti ne može im se prekinuti mandat pa da najgore na moguće na svijetu rade, jer je kriterij da se ne može intendantu dati prekinuti mandat ako je unutar programskog i financijskog okvira. Dakle, ako napravi predstavu i ako je financijski unutar okvira. Izvrsnost je ovdje odjedanput ispala iz kombinacije. Način kako čovjek menadžira, kako čovjek donosi odluke, provodi odluke, stil, to uopće tu više nije. Bitno je da su kućice na broju, jel tako, da su sve kućice na broju. Je li kazalište samo i jedino su kućice na broju? Dakle, cijeli set zaštita intendanata je tako jaka. E, kad bi imali takvu zaštitu samostalni umjetnici, čovječe, pa gdje bi nam bio kraj? Gdje bi nam bio kraj kad bi se Runjaninova i Nok tako brinula za samostalne umjetnike? Pa ovo bi bila zemlja Dembelija za umjetnike. Svi bi došli u Hrvatsku. Ali ne! Samo se brinemo za intendante i intendant mora imati sva prava i ne možemo ga nikako smijeniti. Razumiješ? Čak, pazi ovo, ima čak i situacija da ako je počinio kazneno djelo, ali isključivo iz dijela poslovanja ili ugleda javnog kazališta, da onda ga se ne može. Ali kazneno djelo bilo koje drugo. Ti ako si čistačica i hoćeš se zaposliti, ne pitate iz kojeg dijela, ni iz područja u kojem radiš da nemaš kazneno prijavu. Ne, ali intendant, samo ako nije iz toga, sve ostalo može. Dakle, to je sad, štitimo intendante na najjače. Samo da napomenem, stavit ćemo na snimku link na tekst cijelog zakona, pa možete sami ovoga još pročitati, elaborirati. Dakle, ostao nam je u članku 29 da je HNK u Varaždinu, ono što je 2013. Trgovinom, ispod stolnom trgovinom na različite način je HNK u Varaždinu postao nacionalno kazalište, što nema veze s mozgom, nije imalo onda, nema niti danas, ali ova ekipa nije smatrala za shodno da bi to trebalo jednostavno vratiti, jer na početku kad se je Hrvatska država stvorila imali smo jedno nacionalno kazalište, to je u Zagrebu, bila su regionalna kazališta, pa su onda Osijek, Split i Rijeka su dobili status nacionalnog. Ali razlog da je Varaždinsko kazalište nacionalno, nije ga bilo onda, nema ga ni danas, to je potpuno jedna suluda, ali to se nije mijenjalo. Varaždin je dalje ostao, premda nema ni jednu jedinu karakteristiku zbog koje bi trebalo postati nacionalno kazalište. Ili pitam te, a koja je razlika između, ne znam, Marina Držića u Dubrovniku ili Varaždina, pa ovi jesu, ovi nisu. To stvarno nemam pojma kakve su to igre i igrice, ali svakako dalje je to ostalo neshvatljivo. E sad, kazališni umjetnici i drugi radnici, glava šesta, kaže da kazališnu djelatnost obavljaju kazališni umjetnici te stručni drugi radnici. Ali budući da se ovo sve, a već članak 34 kazali, kazališne umjetnice zasnivaju ravni odnos u javnim kazalištima. Dakle, sada odmah prelazimo na meritum stvari, znači, a nema. To su javna kazališta, to je javni sektor, tu nema znači, govora više. Znači, kazališni umjetnici ne mogu djelovati samostalno. Po kazališnom zakonu ne postoji ta mogućnost. Kazališni umjetnici se ne spominju osim ako se zapošljavaju u javnom sektoru. Samo to je ti bilo umjetnici postade. Mi smo žnjo kategorija. Ne, mi smo kako su nas nazvali, nezavisni radnici u kulturi. Ma nemoj, nismo više ni nismo umjetnici. Ni umjetnici. E, hvala im. Pozdravljaju vas nezavisni radnici u kulturi. Lijepo vas pozdravljaju, ekipo. I da Bog da vas djeca tako hranila na isti način.
Eto. Dakle, kazališni umjetnici zasnivaju radni odnos u javnim kazalištima i kazališnim družima po propisima. I sada imamo nevjerojatnu situaciju. Samostalni umjetnici nakon 25 godina što idu na revizije radnog staža uđu u takozvanu zaštićenu zonu da više ne idu na reviziju, iako i dalje imaju financijsku reviziju. Ovo što se sada dogodilo u članku 35 stavak 2 je zaista neviđeno, jer je do sada bilo da zaposleni, što je bilo također neustavno i neravnopravno, da zaposleni umjetnik nakon 20 godina ulazi u zaštićenu zonu. Međutim, oni su sada to doveli nakon 4 godine. Nakon samo 4 godine poslodavac se treba ponuditi ugovor na neodređeno vrijeme. Nakon samo 4 godine. Dakle, zaposliš se... Samostalnim ostaje isto... 25. 25. Samostalni su 25. Zaposleni su 4. Ja sad... što je sad zapanjen sam stao. Mislim, kak? Hashtag nemrem. Stvarno, to je... E sad, čak i ako nije bio stalno zaposlen u tom istom kazalištu, to je ako je imao na prekide, veli, temeljem više ugovora o radu kraćih od 4 godine, dužan je ponuditi ugovor o radu na neodređeno vrijeme. Veli, ako postoji potreba za obavljanjem poslova tog radnog mjesta. E sad, ovo je ludilo samo tako. To je iz Zakona o javnim ustanovama kulture. Naime, ajmo sad umjetnici, kazališni umjetnici. Dakle, mi smo na podjelama. Sad, u jednoj godini si u dvije podjele, u sljedećoj godini si u jednoj. Treće godine možda još neće biti u podjeli. Ko ima planove, hoćeš li ti biti u podjeli za 4 godine ili nemaš? Dakle, ako postoji potreba za obavljanje poslova tog radnog mjesta, mislim, bez svake sumnje je da će glumci biti potrebni da bi se kazališna predstava održala, da će pjevači biti potrebni da bi se opera održala, da bi baletani će biti potrebni. Ali da li će baš taj čovjek biti potreban? Da ne govorim da dobiješ ugovor na neodređeno, da dođe novi intendant sa potpuno novim konceptom, s novim repertoarom, u kojem ti možda jednostavno... Što? Nećeš biti na prvoj liniji da nosiš repertoar. Taj će čovjek doći sa svojom ekipom koja će nositi repertoar. Ali poslovi tog radnog mjesta, pa uvijek će u kazalištu biti potrebni. Pa čak i u našem kazalištu ne glumiš ti u svim predstavama, ne glumim ja u svim predstavama. Zašto? Zato što je to jednostavno, mijenja se repertoar. Mislim, ovo je potpuno suludo. Dakle, ako će postojati potreba za tim radnim mjestom, trebaš dobiti ugovor na neodređeno. Ali onda se događa još bolja stvar, gdje, znači, nakon 4 godine jedna osoba je zaposlena, sljedećih 30 godina to mjesto ne postoji. Znači, 40 godina! 40. Ugo. Gomila se opet broj samo nezavisnih radnika u kulturi, ja se ispričavam. Tako je. Koji nisu regulirani ovim zakonom. Tako je. Taj broj mašrumira, znaš ono, kogljiva, mašrumira, rastu kogljive, taj broj raste. E sada, imamo sad jednu nevjerojatnu stvar, da će svake godine se provoditi revizija, odnosno kao audicija, da se utvrdi jesi li dalje sposoban umjetnički djelovati, doprinositi. Pa nije stvar jesi li sposoban, nego odgovaraš li tom repertuaru ili ne. Ti možeš biti odličan glumac za jedan repertuar, ali i to ne znači da, mislim, to je potpuno suludo. Kogod je pisao ovaj zakon? Mislim, ako se pjeva Wagner, to je u operi. Ako se pjeva Wagner jedne godine, teško da buš pjeva Mozart, a sljedeće godine će Mozart na repertuaru. Upravo to. Ne mreš pjevat Mozart i Wagner. Znači, da li ti i dalje možeš obavljati djelatnost? Možeš. Možeš. Ali da li možeš pjevati to? Ne možeš. Mislim, sve može. Ali onda gdje je izvrsnost u kojoj se zaklinjemo? O čem mi govorimo? Gdje su fahovi onda? Dakle, to, ali isto tako veli da ko sudjeluje redovito u provedbi programa, ne mora ići na provedbu. Ali tko određuje o tome tko sudjeluje to redovito? Ko određuje? Ko bira? Ko te bira u podjelu? Ko te bira u podjelu? Znači, opet je to van tvoje kontrole. Dakle, ako stručno tijelo, dakle, utvrdi da kazališni umjetnik nije sposoban umjetnički djelovati i doprinositi, ravnatelj mu može predložiti sklapanje ugovora na poslovima drugog radnog mjesta. Znači, ako ne mreš biti, ako nisi na podjeli, ako nisi Hamlet, onda možeš prodavati ulaznicu. Onda, tako je, ili možeš raditi u Schneideraju, možda ti baš Ivanja ide dobro. Mislim, to ovo je potpuno... potpuno suludo. E sad imamo cijeli jedan set
članaka koji govore o prekvalifikaciji, što smo čekali svi zbog baletnih umjetnika. Međutim, nisu samo baletni umjetnici u pitanju, tu su i operni Operni. umjetnici. Dakle, i u onoj javnoj raspravi ja sam pisala, nisam bila jedina u tome da se slični neki mjere prekvalifikacije moraju omogućiti i opernim umjetnicima. Nije rijedak slučaj da operni umjetnik izgubi glas. Ja sam to navela, a odgovor je bio: bez obzira što ne može više pjevat, može i dalje obavljati svoju djelatnost. Kak? Isto ko baletanka, ne mre više plesat. Kak? Tak operni umjetnik, kak izgubi glas, ne može ići pjevat u zbor, jer nema glasa. Dakle, nije stvar kvalitete, da se smanjila kvaliteta, nego čovjek je izgubio glas, ne jedanput. Ko žena se to godi, izgubi koloraturu, jednostavno porod ili ne znam šta, različite su okolnosti, dobiš koronu i više ne mreš pjevat. I što? Ne možeš dobiti prekvalifikaciju. Samo baletni umjetnik. Ja razumijem da dramski umjetnik ne mora to imati, ali operni bez svake sumnje mora imati mogućnost prekvalifikacije. Mislim, to je sasvim suludo. Sada, imamo jedan cijeli opet set članaka koji govore o koeficijentima, o postocima, razlicima, pa i eurima, dakle u koma koliko eura, govore, to je gomila nekakvih članaka za mirovinu, gdje ponovno vidimo da se zakon bavi zaposlenim umjetnicima do u decimalu 398,17 eura, a samostalni i sitna boranija, kova, šiša, ljudi, ko briga vas sve prekarne radnike, a tu su nezaposleni umjetnici, umjetnici, tu su umirovljenici, tu su samostalni umjetnici, ovakvi ili onakvi, to je cijela vojska prekarijata svih ljudi koji nemaju nikakvu zaštitu. Samostalni kojima država plaća doprinose imaju koeficijent 0,85, koji je Sabor odbio promijeniti, premda je Urša Raukar govorila sasvim jasno i bistro i iznijela je sve argumente. Dakle, nakon 13 godina oni su odbili to promijeniti, a ta skupina je još najzaštićenija. Najzaštićenija. Ostala ekipa je potpuno bez ikakve zaštite. Ovdje u decimale rješavamo probleme zaposlenih umjetnika, a nezaposlene nas se ne tiču. I sada ide cijeli ponovno set članaka o Ladu. O Ladu. Dakle, Lado, folklorni plesovi Lado, o tome sve. To je članaka more jednog gdje su ubacili Lado, koji je first world problem, ali samostalni umjetnici, nezaposleni umjetnici Hvala, ne spada u obavljaju kazalište. djela. Lado spada u kazalište, dakle oni svi imaju Mislim, respekt prema kolegama iz Lada, sve i isto. Lado isto smije, oni svi mogu raditi izvan kazališta i umjetnicima sa dopusnicom i sa kao utvrđenim uvjetima. Svi oni mogu raditi i sad ima cijelo jedno glava 7, zove se Ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado. Glava o samostalnim Ne umjetnicima, o postoji. nezaposlenim, neovisnoj sceni ne postoji. Ali sad postoji cijeli niz članaka, da ne duljim. E sad nećeš vjerovati, postoji još jedan cijeli niz Festivali, članaka, manifestacije. festivali u kojima su barokne večeri u Varaždinu, recimo, u kojima su osorske glazbene večeri. Dakle, barokne večeri, osorske glazbe, čak su i oni U u kazalištu, kazališnoj a samostalni djelatnosti, umjetnici a nisu. ostali svi dijelovi jednostavno nisu. Što je sasvim suludo. I sad imamo na kraju, dakle, osorske glazbe, da, i međunarodna smotra folklora je unutra. Ali mi Dakle, nismo. mi Dobro. nismo. Međunarodna smotra folklora je unutra. E sada, donijet će nove pravilnike, ministrica će donijeti nove pravilnike o očevidniku, donijet će novi pravilnik o zaštiti građe, dakle o documentation, administration documentation, ali je izbačen pravilnik o utvrđivanju kazališnih radnika koji se A, da, da, smatraju da. kazališnim umjetnikama, koje je Biškupić napravio taj Jer svi znaju pravilnik, ko su koje umjetnici. kona, jer je, kaže, opće je poznato tko su umjetnici. Dakle, u Hrvatskoj beba se rodi i kad ga onako puknu po leđima, prvo reci, reci ko su umjetnici, beba odmah zna, spljune se ono krv iz plodne vode i sve, i izdeklamirati isti čas ko su umjetnici, to je naime opće poznato. U Hrvatskoj se i bebe rađaju s tim znanjem. Ne moraš ti to
To ne moraš ti stavljati. To... Ali ne moraš biti umjetnik da bi otvorio organizaciju. Nemoj me zaboraviti ne, da bi otvorio kazalište. Ne, možeš, možeš dati euro i pol. Manje nije euro i pol. Manje je. Manje od euro i pol. I sada je tu obrazloženje, obrazloženja koja praktički niti jedno ne drže vodu, zbog čega oni nisu prihvatili. I da kako na kraju je da je za sve... za kontrolu svega je nadležno ministarstvo za poslove obavljanja kulture, dakle i za javna gradska kazališta, za županijska kazališta, za privatna kazališta, za sve je nadležno ministarstvo kulture, sada postoje dežurni policajac koji kontrolira apsolutno sve. Dakle, uzimam ja vlast u svoje ruke i ne puštam ju u svakom smislu. Problem ovog zakona što je on zapravo prepisao velike dijelove iz Zakona o javnim ustanovama u kulturu, što je sasvim suludo, jer Zakon o kazalištima je uvijek bio lex specialis. Dakle, bio je poseban zakon koji se nije odnosio, jer da je bio isti, onda bi bio isti kao Svarno Zakon tamo. O javnim ustanovama u kulturi. Međutim, to je bio lex specialis. Sa ovim zakonom se sve te specijalne, sve one karakteristike koje su kazališnu djelatnost činile različitom od ostalih djelatnosti, oni su probali jednostavno sve to skupa ugurati. Dali su vlast gradonačelnicima, enormnu, intendantima enormnu i sve skupa je u rukama ministarstva zaduženog za poslove kulture. Neovisna scena praktički ne postoji, koju šiša, napravili su to, ovo malo što su spomenuli, napravili su kaos. Dobro. I da rezimiram, ovo je jedna katastrofa. Poštovani saborski zastupnici, jedino što mogu je apelirati na vaše, budući da većina nije upućena u to, da ćete poslušati argumente, mislim da ih je bilo. Mislim da je bilo i tekstova koji su argumentirali. Zaustavite ovaj zakon, premda kao i ostali zakoni nikog se neće ticati, ali će unijeti dodatni kaos u jednu u djelatnost koja jedina nije doživjela tranziciju. Kada su sve ostale djelatnosti proživjele tranziciju, jedino nitko nije imao petlje, vizije, ideje kako restrukturirati, kako unijeti reformu u kazališni sustav u Republici Hrvatske. Ovo što glumi da je kazališni zakon koji bi trebao donijeti reformu, nema ni vizije, niti ideje. To je golo administriranje bez znanja o suštini kazališne djelatnosti, a čak i sa nekim pravnim takvim dubiozama i nebulozama, usuđujem se reći, da ne mogu vjerovati da tamo iko sjedi u toj pravnoj službi. Ako već čelo, oni koji vode, nemaju pojma o kazališnoj djelatnosti, a nemaju, onda bi barem pravna služba trebala zaustaviti tu bujicu ničega što glumi da je vizija reforme hrvatskog kazališta. Zašto se ovaj zakon donosi? Nije jasno, kaže da bi unaprijedio izvrsnost, u kojem dijelu, e, to bi trebali pitati Anđele, možda oni znaju, ja ne znam. Hvala na slušanju, svakako pozivamo vas da podijelite ovaj video, stavit ćemo ga i na YouTube, da još dok imamo vremena do izglasavanja zakona da podijelite, da pošaljete možda neko, barem ako znate nekoga, ako zna nekoga, da se, mislim da je ovo zaista vrlo jasna argumentacija s gotovo svih članaka, da se proširi zapravo uopće svijest što se događa, jer mislim da ljudi, većina ljudi uopće nije ni svjesna što nam se događa u sektoru. Ali saborski zastupnici su jedini u ovom trenutku koji mogu nešto napraviti. Uzeti. Dakle, u svojoj sredini nađite saborskog zastupnika kojeg možda možete kontaktirati, oni bi trebali biti ili naši dijelite, deputi, oni bi trebali biti naš glas. I dijelite dalje da do i njih dođe. Da do njih dođe, da poslušaju nešto, ne mislim ako treba dodatna argumentacija, možemo i dodatno argumentirati, ali svakako dajte sve o sebe da ova kaša, ovaj kaos, ovo ništa, ovo neznanje, ovo bezidejnost, ovo jad i nevo da se ne izglasa. Hvala. Hvala. Bye bye. Bye bye, boks.